nakon što se dogodilo to što se dogodilo, ali još jedno se potvrđuje da Zagreb je bez obzira na snijeg koji je pao 40 do 50 cm roko 12 sati da ne padalo, to nije za 30 godina bilo da su naše službe odgovorile kvalitetno. Prvo se želim zahvaliti sugrađanima na strpljenju. Drugo, želim se zahvaliti prije svega djelatnicima Zagrebačke čistoće, ovdje je direktor, ali zimskoj službi prije svega. Mislim da su odradili nadljudski posao. Tu je. Zagrebački cesta, zimskoj službi. A onda, cesta, krivo sam rekao Brodskog Solina. A onda svim direktorima, odnosno podružnicama na Zagrebačkom Solina. Zašto? Dvije rečenice ću reći o Zagrebačkim cestama, zimskoj službi. Mislim da imamo najbolju zimsku službu osposobljenu od dijelu Evrope. To je sustavni rad zadnjih 10 godina. Rezultirao je da ih ništa ne može iznenaditi. Posebno hvala im za ono što su noćas napravili. Od sinoć od 9 sati kad smo bili u zimskoj službi, grad Zagreb funkcionira od jutra svojega. Treba još doći do zadnjih ulica i sve u južnom dijelu grada. To se radi, o tome će govoriti kolege. Ali ono što ja mogu se zahvaliti svoje ime, ime grada Zagreba, djelatnicima zimske službe Zagrebačkih cesta. Hvala djelatnicima i ostalih trgovačkih društava koji su uključeni u stožer zimske službe. Imamo informaciju da se iz Zagorja probijaju i sad će probiti za sat vremena će se biti probijena, koliko ja sad dobijem informaciju, o tome će govoriti direktor Zagrebačkih cesta i sjeverna strana ceste od Pila, od Gornje Bistre prema sjevernu. Tako da ćemo imati za sat i po prohodnu Zljemensku cestu. Samo je ovdje zamjenik šefa stožera operativne službe, budući da je kolega Vezerivac prvi slučaj otišao. Kolega Jelavić je tu, pozdravljam kolegu Čovića, predsjednika uprave Zagrebačkog holdinga, kolegu Boticu iz ureda kolege Čovića, Alena našeg Ozničića, direktora Zagrebačkih cesta, koji glavni teret nosi ovdje. Tu je direktor Baričević u podružnice ZED, gospodin Mišata, direktor Zagreb parkinga, Jure Leko, zamjenik direktora podružnice Zrinjevac i direktor Zagrebačke čistoće, gospodin Laluš. Je li još koga sam zaboravio? Nisam, tu su svi. Ovdje su kolege moji. Ja bih molio najprije šefa,